i Vanessa Todt sportsko je ime Slavonskog Broda po kojem taj grad postaje prepoznatljiv u svijetu. Kanoistica zavide međunarodne reputacije i u 2024. imala je sjajnu godinu. Postala je seniorska državna prvakinja u kategoriji C1 sprint na 200 metara. Na državnom prvenstvu proglašena je i najuspješnijom kanoisticom Hrvatske. Na Europskom prvenstvu u mađarskom Segedu u A finalima C1 kategorije osvaja 6. mjesto na 200 i 8. mjesto na 500 metara. Na svjetskom seniorskom prvenstvu u uzbekistanskom Samarakandu prva je na 500 metara u B finalu. Na svjetskom kupu, ponovno u mađarskom Segedu, koji je i kvalifikacijski za olimpijske igre, 7. je u A finalu na 200 metara. Natjecala se i na svjetskom kupu u poljskom Poznanju. Vanessa Todt kandidatkinja je za olimpijske igre u Los Angelesu 2028. godine. To dobro zna i Hrvatski olimpijski odbor koji ju svrstava u prvu kategoriju vrhunskih sportašica.